tamo gdje se prokletije otvaraju i gdje se gorde njihovi vrhovi, smješteno je Pitomo selo Vusanje. Selo je na samoj granici sa Albanijom. O životu nekada u porodičnoj zadruzi, ali i o muzeju koji svjedoči o nekim minulim vremenima, razgovarali smo sa gospodinom Ram Čeljajem. Njegova je porodica živjela za 5 generacija u jednoj kući, kada su se braća odlučila da se podijele i da svako ima svoj zaseban život. Gospodine Čelaj, nalazimo se ispred vaše kule koja je tokom raznih ratova 3 puta paljena i 3 puta obnavljana, što ukazuje na njenu starost. Da nam kažete kada je kula izgrađena? Prvo dobrodošli. Pa kula je sagrađena 1805. Znači prije 215 godina. I kako izgleda kula? Pa izgleda kula, bilo je i puno i ovdje u Vusanji i svoj ovih kula, ona je ostala živa još. Ona je sagrađena od kamenja, od pjeska i kreča i od drveta oni drugi, podovi, greda i krovlje i svi s ovim okolnim materijalom. Da. Od čega se sastoji kula? Tu su dva sprata koja su služila za stanovanje i prizemlje koje je služilo za stoku. Drugi sprat žena i djeca. Treći sprat, spavaća soba i soba za mustafire, za goste. I koliko je to prostorija ukupno u kuli? Pa to je bilo, ona starinska kula, to obično su bile po 3 sobe. Po 3 sobe, a ova ima 4 sobe, naša. Pošto je porodica se umnožavala i morali su ideja malo, da je malo... Urede. Urede, da. Da primi što više članova. Kada je izgrađena kula prije više od 200 godina, da li ona izgledala ovako kako je danas vidimo? Ne, nije izgledala ovako. Ona prije 70 godina uzela je drugi oblik, pošto nisu imali gdje da žive više, pa su je morali da ga produže još malo. I pokrivena je drugim materijalom, ali temelji su, zidovi su oni što su bili 200 godina stari. Ova kula pamti 8 vaših generacija, to jest pojasa. Da nam kažete ko su čela i ispričajte nam svoju brastveničku i porodičnu historiju. Pa mi ovdje živimo ovo od 300 godina. I Čeljaj, mi smo prezveli ime prije, prezime po Čeljaj se tu oko 200 godina su. Pošto naš, onaj prvi Čeljaj što je bio muškarac, on je postao veliki domaćin sa zemljom, sa stokom, sa muškarcima, sa... I od tad mi imamo prezime Čeljaj. To su 8 pojasa od tada do sada. Znači svaki pojas po 25 godina, tu dolazi oko 200 godina. Ono što je karakteristika za naše krajeve jeste nabrajanje pojasa, to jest pasova, odnosno generacija. Da li možete vi da nam nabrojite vaše pretke? To znam sve i hoću da ih brojim. Ja sam Rama, otac moj šerif, šerif Mustafa, Mustafa Arifi, Arif Kasemi, Kasem Muzlija, Muzli Čelja, Čel Šabani, Šaban Ulja, Ulj Nika, Nik Nreu, Nrebalja, Balnili. To sam prešao već na 13. tamo, ali u Čeljaj ide u 8. pojas, kod Čelje. Kada ste došli ovdje iz Klimenata, bili ste hrišćani katolici. Da, katolici. Kako je onda izgledao život vaš u Vusanju, to jest život vaših predaka? Pa, kako su nam pričali, oni su već dobro živjeli, došli u ljepše mjesto, gdje su imali i planine i zemlju i bolje su živjeli, sigurno. I čime su se bavili Čeljaji? Pa, stočarstvom najviše, sa stokom i sa zemljom, ali i sa planinama. Mi smo imali puno planina, ali najviše sa stokom. I ova kuća i ovo imanje je samo jedan mali dio cijele vaše imovine. Na 4 strane po prokletijama se zapravo nalazi cjelokupna imovina Čeljaja. Pa nam kažete koja su to mjesta? Mi smo živjeli pod jednim domaćinom, svi u zajedništvu, ali u 4 kuće na 4 imanja. Ovo prvo je ovdje, ali svi potiču odavde.
Jedno imanje imamo u Albaniji ovdje preko granice, Čerem i Vranica, se zovu Planina i Zemlja. Onda Kruševo između Plava i Gusinja, tu je bilo drugo imanje i tu su živjeli porodica naša. Onda Grnčar, gdje je ona carina tu, tu je bila naša zemlja i kuća. Znači na četiri mjesta, svuj po dvije, tri familije. Ali jednog domaćina smo imali i dobro se živjelo i bila je velika kuća, bogata sa svim za tada ono vrijeme. Vaša porodica je živjela zajedno za pet generacija, odnosno pojasa, to je čukunđed, prađed, džed, otac i sin. To je velika ekonomija i velika sloga. Da, da, da ne bi bilo sloge, ne bi bilo ni zajedničkog života. To je bilo sloge, to je bilo ljubavi, to je bilo slušalo se ko je najstariji, ko je domaćin i sve je bilo u redu. To mi je pričala i moja majka što se udala ovdje 15 godina kad je imala, došla u 30 članova porodice. I ona rekla meni uvijek, kaže, slušaj sine, živjela sam ko u svadbu. Uvijek je bilo veselo, puno članova, puno i dobro i lijepo se živjelo, Boga mi jesu. A koji je glavni razlog zbog čega su se pravile te zadružne kuće? Pa to je bilo zbog da budeš jak, da imaš veću ekonomiju, da savladaš zemlju, planine, da budeš jak po ekonomiji, na sve strane, na sve strane života. I ko je bio prvi domaćin u vašoj porodici? Pa prvi domaćin tada prio sam pojasa, kako mi je djed pričao, i onaj čelja je bio, što je bio i prezime i držimo od čelje. Onda su to oni se promijenili, umrli ili izgubili tokom ratova, izgubili život u ratove ili u neđe drugo. Onda je naslijedilo to koje je bio najstariji u zajedničku kuću tu, on je naslijedio to. I je li postojala neka skupština, da li su se okupljali muški članovi da se odluči, da se potvrdi ko će biti novi domaćin? Pa svakako, svakako, jeste, jeste. To je bilo i to su izdvojili. Tu su odredili da bude onaj najviđeniji, najpametniji, jeste kako da ne. I koja su bila prava domaćina kuće? Šta je on sve mogao da radi? Pa on je imao pravo ko što ima predsjednik države danas, ne znam kako da uporedim, ali on je bio glavni, on je dao izvršnu riječ za sve. Njega su pitali, od njega su uzeli šta on misli za neke stvari, za poslove u kuću, za sve se on pitao. On je bio glavni. A ima li neki slučaj kada njega, to jest kada je morao se konsultuje i da pita ostale članove porodice? Pa sigurno, sigurno je bilo. Ja ne pamtim to sve tamo, ja sam bio mali. Kad je li to ono kad se prodaje imanje? E, tada kad je on je, njega nisu smjeli drugi muškarci da se miješaju u njegov posao, osim kad je izveo dio zemlje na prodaju. Tada su imali pravo da ga pitaju zašto prodaješ zemlju, gdje je problem, zašto, on je objasnio i onda je... A kako je bilo sa prodajom stoke? Je li isto on sam odlučivao ili je morao se da pita i ostale? Pa da, sigurno za stoku čobanina je pitao koju ćemo prodati, koju ćemo držati. Svakako, jes, jes. A kakav je bio položaj žene? E, položaj žene ovdje je bio, da ne kažem 100% ravnopravan sa muškarcima, ali tu je bio. Poštovala se drugi pol. Puno se poštovao ovdje. Primjer toga jeste kada se jedan vaš član oženio sa mladom nevjestom od druge jake porodice. Da, koja je bila ona od plemenite porodice, od poznate porodice, od ona imala je pravo i da učestvuju u razgovore s muškarcima i da odlučuju zajedno o nekim stvarima koje su tada bili već. A ko je upravljao ženskim poslovima? Je li to domaćica, to jest žena od predsjednika? Pa, uglavnom žena od glavnog domaćina, ali mogla je biti od drugog muškarca žena, starija žena, ona što je bila sposobna, više sposobna da se bavi tim poslovima i tim. Ko je bio zadnji domaćin? Pa zadnji domaćin naše zajedničke familije je bio Sadik Čeljaj. On je, hvala Bogu, još živ u 92. godini života, ali u Ameriku se nalazi. Dolazi svake ljete, osim ove godine nije mogao da dođe. Dolazi ovdje, gleda ovu kuću, priča mi sve kako je bilo, šta je bilo.
onaj starinski život i taj život. I kada su braća odlučila da se podijele? Koja je to godina? I koji su to razlozi? Zbog čega su došli na takvu odluku? Sigurni razlozi su bili zbog množavanja porodice u jednu kuću. Nisam molili djevi da se žive tu više. Djeca, žene, stari ljudi. Onda su se odvojili i otišli na imanja, gdje smo imali imanja i druge kuće i tamo. A koje godine? To je zadnji put se sve odvojili 70. godine. I vi ste živjeli u zajednici? Da, da, ja sam rođen u zajednici i sve tu. Pet koljevka kad sam se rodio, petero nas se rodilo tu odjednom. I koliko tada bilo stanovnika, to jest koliko je bilo članova porodice kod vas? Pa u našu ovu kulu živjelo je 30 članova do 70. godine. Onda počelo iseljavanje, počelo je neko za posao, neko završio školu, neko tako je ovako, drugi život. I koliko ima porodica Čeljaja koji su izašli iz ove kule danas? I možete li da prebrojite? Pa, Boga mi ima sigurno tu jedno 35 familija sada. 80% su u Ameriku, onda Kosovo, Albanija i suđe su mogli da... Ali ste vi ovdje čuvar starog ognjišta? E, ja sam taj ostao ovdje. I da vidimo. A da nam kažete u današnje vrijeme, da li postoje i dalje zadružne kuće u ovoj oblasti? Da, da, ima i jedno, dvije, tri porodice još što žive tako zadnjiški život, u slogu, dobro žive. Njima ništa ne smeta, da bi smetalo njim biko, i oni biko drugi da se odvajaju. I koliko tu ima članova danas, otprilike? Pa, Boga mi imaju od tu oko 20 članova, 20 i više. Gospodine Čelaj, osim što ste sačuvali kulu i porodičnu priču i tradiciju, vi ste u jednom dijelu ove stare kuće osnovali muzejsku zbirku. Da nam kažete kako ste došli na ideju da to uradite? Pa ideja je bila, ovdje sam ja rođen, ovdje sam živio 36 godina u ovu kuću. Onda napravili novu kuću i pustili smo ovu staru. A mene je bio žao da sam u Varuši gdje sam rođen, gdje su ovdje 8 pojasa živjeli. Onda sam odlučio, jer smo mi bili velika kuća, kao što sam rekao, sa stokom, sa planinama, i sačuvao sam ove stare stvari s čim smo živjeli mi, seljaci ovdje i svi. Oko 25% ovih stvari su od naše kuće, od naše porodice. Druge sam uzeo u selo ovdje, dali su mi ljudi, rušili su stare kuće, napravili nove, a onda sam uzeo ove stare stvari, sačuvam i ovdje. I napravili etnografski muzej. Pa da, etnografski muzej Gusanje. Imamo oko 500 ovih artefakta ovdje, ovih eksponata. I svi kad dođu iz Amerike seljenici odavde, oni dođu ovdje ljeti, ima slučajeve kad plaču. Nađu koljevku gdje je porastao, nađu svoje roditelje ove stvari, ovdje gdje su rasli, gdje su, s čime su živjeli, Boga mi plaču, ima koji plaču. Napravili ste bogatu muzejsku zbirku. Na koje ste eksponate posebno ponosni? Ova zvona su najstarija. To su skadarska, u skadru kupljene tada prije 150-170 godina tu. Ne znamo tačno kako mi pričao moj djed. Ova zvona su teška su. Ovdje se čuju daleko kad su na ovna. One se stavljaju tri put godišnje, samo tri put. Samo zvanično kad se ide u planinu, kad se ovce strižu Petrovog dana 12. jul, je to, i kad se siđe s planine, da se što dalje čuje glas ti zvona, da ta kuća ide u planinu za nas. Tako. Možemo li ih mi čuti? Kako ne. Uđemo, ali žao mi je što nemamo ovna sad, da stavimo na ovna, spavaju ovdje u gledu.
Je li bile razlike između... Pa da, da, i u i težini i u glasu imaju razliku. Ne smiju biti iste. To je nekad bila stvar prestiža. Predstavljala je pravo bogatstvo. Pa, svakako, svakako, to je bilo. To je bilo, ove su držali ovan, a iza ovna su bili po 400 do 500 ovaca. Tada ko ima ovaca, mogao je da kupi zemlju, da kupi kuću, da kupi, da živi najbolje, u najbolji način. Ko ima stoku. Ovdje su onaj čaktari koji su korišteni svakodnevno. Da, da, to su svaki dašnje, to, a ove su samo zvanične, znači kad se ide, kad se siđe s planine. Šta možemo vidjeti u ostatku vaše zbirke? Pa ovdje imamo, na primjer, evo, mlin imamo. Ovo je prvi plin u naše selo, mlin u naše selo. Ovo je iz turskog vremena, ovo je imala naša kuća. I on je otišao, šetao od kuće do kuće, gdje je bila svadba, gdje je neko umro da se melje na malo kafe što su imali. I evo, sačuvao sam ga, tu sa fanatizmom ga čuvam. Valjda svaka žena ovdje i svaki muškac je meljao kafu tu na taj mlin. Ja mislim kad bi on mogao da prozbori da bi najviše priča ispričao iz sela. Sigurno, jeste. Onda imamo krplje, to se stavljaju da se ide preko snijega i čobanin da sprema mjesto gdje ste sjeno da polaže ovcama. A krplje su kod vas imale posebno značaj zbog punoljetstva? A svaki muškarac ovdje kod nas, kad je napunio 16 godina, morao da ima u kodične stvari to. Morao da ima lopatu za snijeg, od drveta se napravila za snijeg, pošto jaki snijegovi ovdje, krplje da ima konopac i pušku. Svaki kad je napunio 16 godina i što je postao punoljetan tada. A neko sada ovaj telefon. Imamo ovdje kace za sir, za kajmak, za buljere, za vodu. Za vodu da nosi mlada iz Češme tamo i da dozvede kući vode. Ovdje se muzle krave, ovdje ovce. Onda imamo ovaj lavori, kako da se kaže na starinski način. Ovo je bilo u gazdinstvu mlade u veliku kuću. Mlada je držala tu. Imala i ovaj za vodu. I ona je muškarcima u kući, musafirima, gostima, da peru noge, da peru ruke i sve. To je bio poseban običaj. Poseban, da. Gosti su... Po našem običaju, mlada je gostu prala i noge, što su poštovali gosta kad je došao kući. Sada se nalazimo u dilu vaše etne kuće gdje je predstavljeno ognjište. To je nekad bio centar jednog doma. Da. Ovo je veliki kazan. Ovo je služio za kuvanje mlijeka ovčjeg. E, vidite sada, ko što imaš pored sad stepene od 1 do 9 i tada imao, evo vidite, 9, 8, 7, 6, 5, 4 i tako. Kad je htjela majka i ta žena da spori vatru, ona je digla na koji stepen je htjela. Ona je spori otišla kad je htjela, brzo ona je spustila na vatru. I veličina kazana govori koliko je porodica bila brojna. Ovaj kazan je 100 godina i više star. Koliko se tu kuvalo mlijeka, rijeka jedna bi postala sad. A ovdje se nalaze karakteristični predmeti koji se baš ne mogu vidjeti svuda. Zašto su služili i kako se oni zovu? Ovo se zove debe. Ovo je drveta napravljena. S ovim se
iz planine uvijek dovelo mliječni proizvodi. Od surutke, od mlijeka, od svog, ovo se drža, s ovim se nosilo iz planine, ili na konje, ili na ramena, zavisi. To se upotrebilo za to. Onda imamo i drugi kazan ovdje. Ovaj kazan, i on je 100 više godina star. A zašto on služi? On je služi za kuvanje mesa. Cijelo selo se služili s ovim kazanom. I gdje je bila svadba, gdje je neko umro, oni su uzeli ovaj kazan da kuvaju meso taj dan. I još je živ ovaj kazan. Jako je starao dosta. Onda imamo prvi kantar u selu. I ovaj je od naše kuće bio. I ovaj je otišao od kuće do kuće da mjeri šta su imali da prodaju, da kupuju, da meso i ovo i ono. Onda imamo ove korite za mlijeko, tu se kuvalo, onda se sipalo na ove, da se uzima kajmak. Vidi, razne su veličine. Valjda zavisilo od mlade koje je snage bila. Ako je bila... šalimo se. Ovaj saš se još upotrijebi za flinos, što se ne pravi. Zašto je ovo ovdje služimo? Ovo je sanka za sankanje, kad smo bili djeca, kroz snijeg, da se sankamo. Ovi su... Duć, ovo je uzeo domaćin, pa kad je sišao u pazar, u Gusinjelji, kupio je stvari pa stavio na te, ko što je danas kesa, to su bili tada. Ove za školu su uzeli knjige kasnije. Ova je gusla, čiftelija je gusla i ove stvari. Ovdje kod Jevka, gdje smo svi, naše majke, tu su nas. To je posebno emotivan moment za naše ljubi. Jest, kako ne, tu sam i ja. Spavao na tu koljevku. Evo ona stoji tu. Onda imamo ove stare kantare i ove. I ova za pčelu, prva, gdje se gajila pčela. Vidite, napravljena od pruta i od bada blata i guse. Imate i divnu zbirku narodne nošnje. Pa da, imamo ove radno djelo od vune. Radno djelo i ovaj je lijek naše nošnje, albanske nošnje, čak širi. Isto je ova koljevka, ali drugi izgled. Ovdje je havan. Pomalo su duhana ovdje sejali po ovim njivama i rezali su tu ljudi. Ja sam u međuvremenu pripasao čifteliju i volio bih da nam predstavite kako su nekad izgledala veselje u ovom kraju. Pa ovdje uvijek je bilo veselje. I težak život je bio, sigurno, nije bio lak život, ali ljudi su živjeli s optimizmom, nisu se predali lako. Evo, ja ću malo samo. Šta predstavlja tradicionalna poznata albanska kapa? Pa, po kapi smo se identifikovali koju naciju pripadamo, ko prvo. Ovo je kapa naša albanska i ona se razlikuje. Po geografiji imamo i, nema tu vjere, ima geografiju našu kapu. Naprimjer, mi što smo kelmenti, ovdje kelment, imamo kapu drukčiju, znači deblja je od vune, pošto je hladno ovdje i mora biti deblja i od ovih drugih. Vidi, naprimjer, sravnica tamo je drugi oblik. Ali sve bijele su od vune su napravljene. I tako. Onda imamo nošnju, žensku nošnju. Ova je stara, ove, sad je evolucija, sad izgleda malo drugčija nošnja naših žena. Ovo je ta starinska prije 100 godina. Evo, ovdje ima razlike. Ona prva je za mladu. Ona je, ima cvijet, ima ovaj sveće, ima ovaj oblikovana, ljepša je. Onda stara žena, nema tu ništa crtano, znači obična je za staru ženu. A ova je za srednju ženu. Srednja žena to je kad nije postala još sve krva. Niti nije mlada, niti nije
stara. I tu kad si srednju ženu u selu, zna si po odjelu koje dobi pripada ta žena. To je. Ovdje su izložene i fotografije vaših predaka. Pa da, tu mi je djed, tu mi je pradjed, naši muškarci ovdje su stari što su živjeli u kuću i u kulu. I vaš djed je imao jednu lijepu priču za musafire koji su ovdje dolazili. Pa da, kad bi došli musafiri ovdje, oni bi sjedili koliko sjediti, da se dignu da idu u svoje kuće. On bi rekao, slušajte, ovdje su široka vrata da se ulazi, a Boga mi uska da se ulazi. Teško izlaziti odavde. Gospodine Čeljaj, želim da vam se zahvalim na razgovoru i na gostoprimstvu. Hvala puno i vama što ste došli. Puno hvala. Uvaženi gledaoci, mi smo danas uživali gostoprimstvo Čeljaja. Razgovarali smo o tradiciji, o porijeklu, o običajima. Šaljemo vam topao ljetni pozdrav iz Gusinja.